uvodno utakmica od velikog značaja za Hajduk. Svaka sljedeća je uvijek naravno najvažnija. Međutim, ova utakmica po meni specifična iz razloga što je možda utakmica godine. Svi znamo koliko bi jedan dobar rezultat učinio da se dođe do jednog određenog mira, zadovoljstva kako u klubu, tako i navijačima. Što se tiče stanja u momčadi, mislim da je sve u najboljem redu, da momčad ne pokazuje nikakve negativne znakove, dapače, svi su po meni spremni i željni utakmice koja nas očekuje. Hvala vam lijepa, izvolite s pitanjima. Jednostavno nisam htio sa igračima dolaziti u neke velike diskusije i razgovore. Ne bi li došlo do zasićenja, mislim da igrači su već do sada puno naučili o Zenitu znamo puno toga. Volio bih ih rasteretiti sa svim tim stvarima, jednostavno bi se volio okrenuti nama. Svjestan sam da je Zenit jedna jako dobra momčad koja ima jednu veliku lepezu odličnih igrača i kad njima ne igraju 4-5 igrača, oni su opet jako dobri. S te strane bi stavio sve to nekako u jednu stranu, a sa druge strane okrenuo se nama. A mi smo ti koji igramo kući, mi smo ti koji imamo po meni jako dobre individualce. Kao što sam kazao u medijima danas što je izašlo, imamo igrače koji su i reprezentativci, koji vrijede za glavne igrače naše koji su nosioci igre. E baš ti igrači moraju dati puno više, moraju doći na minimum nekakvih 70%. I ako do te faze dođemo, onda sam uvjeren u jedan dobar rezultat. To može biti i puno lošije nego da dolaze sa najboljom postavom. Svi znamo da su odigrali utakmice u svom prvenstvu koje su bile poprilično teške. Svi oni imaju sada dosta putovanja i samo putovanje u Split je bilo za njih naporno i teško. Njihov trener je odlučio odmoriti neke igrače iz tog razloga, ali to da će biti nama lakše, zbog toga sigurno neće. Promjena neki hoće biti, ali one će biti minimalne. Nema vremena za neke takve stvari. Kašparović. Duboko se nadam da će baš tako i biti. Ja iznimno cijenim gospodina Stanka Poklepovića i on svoj rad koji je napravio ovdje dok je bio trener je sigurno bio odličan. Nažalost, dogodilo se to što se dogodilo. Uvijek jedan takav šok može biti jako pozitivan i ja sam duboko uvjeren u to, ali igrači sami moraju biti najviše svjesni toga da je ova utakmica od iznimnog značaja kako i za njih, tako i za klub. Tako da vjerujem da će baš tako i biti. Ja isto tako osjećam da sam profesionalni trener koji zna raditi kako treba ili nikako drukčije. Po nekim našim saznanjima disciplina nije bila onakva kakva je trebala biti. I zato, kao i što smo bili u onom našem mandatu, nema puno, kod nas je sve štimalo i onako kako smo mi znali raditi, to su igrači na jako pozitivan način i odgovorili. Isto to sad isto tražim. Dobro, mi smo svjesni stvarno da sutra igramo protiv, tako reći, najjačeg protivnika u Europskoj ligi. Možda nemamo puno izgubiti, ali možemo puno toga dobiti. I mislim da su takve utakmice za nas najbolje, da je jedna prilika za nas sve da pokažemo napokon i koliko vrijedimo. I kažem, znamo da su oni dosta jaki, ali ipak vjerujem da znaš pun poljudi i novog trenera i mislim možemo napraviti povoljan rezultat. I za kraj bi nadoveza se na ovo, jednostavno za mene je slačionica svedinja, za mene je svaki igrač svedinja i ono što je u slačionici to ne izlazi vani. Prema tome mislim da i svaki igrač Hajduka, evo i Bričić je kraj mene, za mene je odličan igrač, najbolji i bolje ga nema. Ista stvar me malo zasmetalo u novinama oko Strinića. Strinić je isto to. Prema tome, nikako omalovažavati igrače. Riječ je o iznimno kvalitetnim igračima i od mene uvijek ćete dobiti da su oni najbolji i da boljih nema.
Molim vas da ne pravite paniku, preveli oko toga koliko dolazi, ko dolazi, s kim i tako dalje. Mi do sad imamo najavu samo da dolazi jedan avion sa ruskim navijačima i jedan autobus. Znači ovaj avion otprilike 150 i valjda je autobus negdje 50. To je ono što je oficijalno. Nikakvih osim... Molim? Ma, osim što se pravi panika i tako dalje, koja za sad nema nikakve osnove. To što pišu beogradske novine ili bilo ko, te najave su bez, za sad bez ikakve osnove.